Draga djeco, dragi roditelji, dragi učitelji i svi koji nas gledaju. Danas smo posebno veseli jer se dolje na zemlji veliko slavlje sprema. Reci mi, veliki anđele, mjesta za put više nema? Nema, mali anđele. Dogodine, kad porasteš. No, već je jedan mali anđeo, malo veći od tebe dolje na zemlji. Hoćemo li pogledati što se zbiva? Može, jedva čekam. Krenimo na put sa zvijezdom. Evo, već priča kreće. Pa da vidimo ima li mali anđeo sreće. Bio jedan maleni anđeo koji se rado naginjao nad ogradu da iz raja poviruje prema zemlji. Zemlja biješe tako daleko da ju je jedva uočavao, no svejedno ju je dugo i zamišljeno promatrao. Ostali anđeli, radoznali zbog nostalgije maloga anđela, obavijestili su o tome blaženu djevicu Mariju. Jednoga dana približi se ona malom anđelu i nježno ga upita: "Što radiš ovdje, mali moj anđele?" Anđeo se ohrabri i reče: "Tako bih volio poći na zemlju." "Na zemlju? Zar ovdje nisi sretan?" "O, djevice draga, sretan sam, ali imam jednu veliku želju. Sići dolje s Isusom za božićne blagdane. Jedan anđeo čuvar mi je rekao da na zemlji ima djece i da su to bića jako slična nama. Želio bi ih vidjeti i odnijeti im kakav dar." Stigla je badnja večer, a mali je anđeo bio izabran da prati Isusa za njegova božićnog pohoda zemlji. Djevica Marija mu je spremila košaricu punu darova, igračaka i raznih poslastica. Čim se počela spuštati noć, anđeo krene prema zemlji. Isusova prisutnost najživlja je u svetoj božićnoj noći. Tada se i nebo i zemlja ispune anđelima koji ljudima dobre volje donose obilje milosti. Isus reče anđelu: "Eno, ondje je selo, ondje ćeš naći mnoštvo dobre djece. Poljubi ih umjesto mene, ali polako i nježno da se ne probude, i ostavi im darove. Čim prve zvijezde počinju gubiti sjaj, vrati se u raj." Mali anđeo obeća da će poslušati i pođe svojim putem. Svjetlo blagosja
Mali je anđeo ulazio u kućice i promatrao djecu dok spavaju. Dobrima je na čelo utisnuo poljubac u Isusovo ime, a na one druge pala je njegova suza. Kad su prve zvijezde počele gubiti sjaj, njegova je košara bila prazna i on se počeo spremati za povratak u raj. Tek što se podigao iznad sela, ugleda malu kućicu na osami koju prije nije vidio. Nadam se da ondje ne žive djeca, pomisli zabrinuto. Provirio je kroz prozor. Unutra je bilo dijete. Spavalo je na lišću pokriveno samo poderanom dekom, a bilo je tako lijepo da je anđeo nije mogao odoljeti da mu se ne približi kako bi ga bolje vidio. Odmah je shvatio da je riječ o dobru dječaku. Redovito je molio, slušao je mamu koja je bila siromašna žena, a upravo je otišla u crkvu moliti pomoć od Isusa. Dječak je nešto sanjao, no vidjelo se da mu je hladno, jer u kući nije bilo drva, nije se ložilo, a izdjele bijahu prazne. Mali je anđeo sve to gledao i dok je pretraživao svoju košaru, potekle su mu suze niz lice. Da je barem ostao jedan kolač ili jabuka, ali ničega više nije bilo i nije mogao udjeliti dar ovomu dječaku osim da ga poljubi u Isusovo ime. Dok je kroz prozorsko okno promatrao nebo, anđeo dođe na sjajnu ideju. Odleti brzo do prve zvijezde, dohvati je i odmah se vrati postavivši je na ognjište. Bijedna se sobica istog časa osvijetlila i ugrijala. Na ognjištu je zakuhao lonac, a iz njega su se širili najljepši mirisi. Mali anđeo zagrlio dječaka i kroz prozor odjurio na nebo, jer Bog ne želi da anđeli hodaju okolo po zemlji da ih ljudi vide. Kad se probudio, dječak ugleda žareću zvijezdu na ognjištu i majku koja je začuđeno zastala na pragu. Mislim da sam vidjela anđela kako je izlazio onuda, rekla je pokazujući na prozor. Vidjela sam vrhove njegovih krila. Tada joj je sve bilo jasno. Bilo je božićno jutro. Mali anđeo je u međuvremenu jurio prema nebu najbrže što je mogao. Upravo je svitalo i mnoštvo se anđela okupilo oko blažene djevice Marije.
Umalo si zakasnio, mali anđele, rekao je Isus smiješeći se, što je bio znak da je dobre volje. I dok je prolazio kroz glavna zlatna vrata, Isus se okrenuo i začuđeno zastao. Ondje dolje na plavom nebeskom svodu u nizu krasnih zvjezdica bila je crna rupa. Tko je to učinio? Odmah je upitao. Mali je anđeo, jecajući neutješno, stajao na stubištu. Marija je odmah primijetila da plače, ali on joj u suzama nije mogao objasniti zašto. Samo je pokazao na prazno mjesto jedne od zvijezda u krasnom nebeskom krugu. Marija je istoga časa sve razumjela. Vidjela je u duhu i siromašnoga dječaka i njegovu majku kako sjedaju za stol da pojedu krepku juhu. Uze stoga jednu od zvijezda koje su krasile njezin plašt i dade je malom anđelu. Idi, stavi je na prazno mjesto, rekla je blagoslivljajući njegova krila da bi mogao što brže letjeti. Nakon toga mali se anđeo vrati u raj radostan i sretan. Dolje na nebeskom svodu prema zemlji sjala je Marijina zvijezda. Bila je divna, mnogo ljepša od ostalih, jer je sjala daleko većim sjajem. Gospodin je također prepoznao tu zvijezdu, ali nije ništa rekao. On nikad ništa ne bi rekao protiv blažene djevice Marije. I ljudi na zemlji prepoznali su tu zvijezdu, pa su je prozvali jutarnjom zvijezdom. Ona se uvijek prva pojavljuje, posljednja se gasi, a sjaji jače od ostalih zvijezda, jer je zvijezda nebeske Gospe.
her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. There was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Anđele, kako je lijepa priča ova. Je. Sretan vam Božić i godina nova! There was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this.